Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Teozofiji i antropozofiji Akaša zapis je sažetak mističnog znanja, kodiranog na nefizičkoj ravni postojanja, koja se naziva astral. Akaša zapis se sastoji od svake misli o kojoj se ikada razmišljalo i svake mogućnosti koja će ikad postojati. Dobivanjem pristupa Akaša zapisima možete saznati više o svojim prošlim životima, pa bi vam to moglo pomoći da bolje upoznate sebe na duhovnom nivou. Iako će vam trebati malo vremena i vježbe da pronađete ono što tražite, možda ćete moći pristupiti svojim akašim zapisima jednostavnim procesom meditacije. Odredite svoje namjere za pristup akaša zapisima. Prije nego što pokušate pristupiti akaša zapisima, korisno je razmisliti zašto biste to željeli učiniti. Šta želite znati i kako bi vam to znanje moglo pomoći? Razjasnite ovo prije nego što počnete. Ako ne znate što želite znati, to može dovesti do neorganiziranog pretraživanja i možda će vam biti teško pristupiti korisnim informacijama. Odvojite vrijeme da odredite šta ćete tražiti u akaša zapisima. Što više možete biti usredočeni na svoje pitanje, to vaši rezultati mogu biti bolji. Ja se već dugi niz godina koristim ovom ili sličnom metodom. Kao i vi, možete s vremenom razviti svoju ličnu metodu koja će vam pomoći da pristupite akaša zapisima. Najbitnije je da se oslobodite od svakog straha u životu, posebno od straha za budućnost, brige o novcu i poslu. To ne znači da ne trebate raditi i praviti novac, ali bez brige, jer kako je zapisano, tako će se dogoditi. A vi na vaše događaje možete uticati kroz akaša zapise, pa čak i mijenjati ih ako su negativno predviđeni. Ja svoje životne smjernice dobijam na ovakav način i nikad me nisu do sada iznevjerili. Zapišite konkretna pitanja, recimo o svom prošlom životu. Sastavljanjem liste pitanja ili tema koje vas zanimaju možete lakše doći do potrebnih informacija. Neka vaša pitanja budu što konkretnija kako biste lakše pretraživali. Na primjer, mogli biste pitati koje sam poslove imao u prošlim životima ili gdje sam živio u prethodnim životima ili jesam li ikada u prošlom životu doživio traumu koja utiče na moj sadašnji život. Postavljajte pitanja čiji vam odgovori mogu pomoći u donošenju odluke u vašem trenutnom životu. Izrazite problem koji vas trenutno muči, a zatim zatražite potrebne informacije. To će vam pomoći da suzite pretraživanje i učinit će sve vaše informacije koje nađete relevantnim za vaše trenutno iskustvo. Na primjer, mogli biste reći nešto poput: razmišljam o preseljenju u drugi grad, ali se puno predomišljam. Također biste mogli reći: da li da vjerujem svom partneru. Postavljajte samo jedno po jedno pitanje za bolji fokus. Usredočite se na odnose, posao ili zdravlje. Na primjer, mogli biste početi pitajući:
Hoće li moja veza dovesti do braka ili smo previše različiti da bi to uspjelo? Tada biste mogli zapitati, hoću li dobiti taj dugo očekivani posao? Izrazite svoju namjeru ili pitanje na glas i tražite smjernice. Kada se osjećate spremni za početak preuzimanja vaših akaša zapisa, na glas izgovorite ono što tražite. Ponovite pitanje najmanje 3 puta i to na glas. Fokusirajte se na pitanje koje ste smislili. Imajte i na umu cijelo vrijeme kako biste mogli zadržati fokus na njima tokom pretraživanja. Učinite svoje pitanje što je moguće konkretnim, tako što ćete na primjer pitati da li da prihvatim ovaj posao. Sjedite ili lezite na udobno mirno mjesto. Možda ćete doći u iskušenje da pristupite akaša zapisima bilo gdje, ali pomaže vam biti negdje gdje vam niko neće smetati. Na primjer, učinite to sa zatvorenim vratima u spavačoj sobi. Možda ćete htjeti to učiniti rano ujutro, noću ili u doba dana kada nikoga nema kod kuće. Raskomotite se uz jastuke i čebat. Savjet, ako ste nervozni, počnite sa zaštitnom molitvom, na primjer govoreći Bože ili anđeli ili energijo iz svemira, molim te zaštiti me dok započinjem svoju pretragu i okruži me štitom bijele svjetlosti. Duboko udahnite i izdahnite najmanje 5 minuta da biste se opustili. Počnite tako da zatvorite oči i nekoliko puta duboko udahnete i izdahnete. Udahnite kroz nos, brojite do 4, zatim zadržite dah 4 sekunde i izdahnite kroz usta, brojite do 4. Na ovaj način duboko udahnite i izdahnite 5 minuta ili onoliko koliko vam je potrebno da postignete stanje duboke opuštenosti. Možete staviti ruke na trbuh kako biste se bolje usredočili na dah. Meditirajte na svoje pitanje dok ste u ovom duboko opuštenom stanju. Kada uđete u stanje duboke opuštenosti, očistite svoj um od svih misli osim svoga pitanja. Ponovite pitanje na glas, poput mantre, kako biste zadržali fokus. Vaš um može ponekad odlutati, to je normalno. Ako primijetite da vam misli lutaju svakodnevnim stvarima, vratite se svojoj mantri i nastavite meditirati. Duboko udahnite i izdahnite dok meditirate. Postoje i vođene meditacije koje možete koristiti za pristup akaša zapisima. Zatražite pristup akaša zapisima. Nakon 5 minuta meditacije ili više, možda ćete moći pristupiti zapisima akaše. Tražite dozvolu, glasno ili tiho pitajući, tražim informacije o svojim prošlim životima, mogu li molim vas pogledati akaša zapise da pronađem ono što tražim. Nakon što postavite ovo pitanje, nastavite duboko udahnuti i izdahnuti i ispraznite um. Možda ćete čuti, osjetiti ili vidjeti odgovor u oku svoga uma. Budite strpljivi, čak i ako dobijete negativan odgovor. To može samo značiti da morate nastaviti meditirati i pitati ponovo. Imajte na umu da će nekim ljudima možda trebati više pokušaja pristupa akaša zapisima. Ako prvi put ne uspijete, nemojte se obeshrabriti. Pokušajte nastaviti dok ne dobijete informacije koje ste tražili. Sačekajte da informacije uđu u vašu svijest. Nakon što ste postavili svoje pitanje i podnijeli zahtjev za pristup svemira akaša zapisa, sve što trebate učiniti je da pričekate.
Nastavite disati i meditirati i ostati primjećivi za svaku informaciju koja vam dotiče u svijest, jer može doći iza kašenih zapisa. Upamtite da informacije mogu imati nekoliko oblika. Možda ćete čuti, vidjeti, okusiti, osjetiti ili čak namirisati nešto što bi vam trebalo prenijeti poruku. Naprimjer, ako biste pitali o svom prethodnom životnom zanimanju, mogli biste u svom umu vidjeti čekić koji bi mogao ukazati na to da ste bili stolar ili kovač, ili ćete primijetiti sladak ukus koji vam može ukazati na to da ste bili pekar ili slastičar. Upozorenje: budite svjesni da ćete o prošlom životu možda dobiti uznemirujuće informacije o sebi. Međutim, važno je da ostanete otvoreni za informacije i ne osuđujete sebe zbog ponašanja iz prošlosti, kako biste izvukli maksimum iz čitanja akaša zapisa. Predstavite se i ponovite pitanje svima na koje naiđete. Kada pristupate akaša zapisima, možete vidjeti ili osjetiti prisustvo drugog bića ili druge duše. Kada se to dogodi, predstavite se i ponovo postavite pitanje. Biće može biti posmatrač ili čuvar hronike koji vam može pomoći da pronađete informacije koje tražite. Ili to može biti druga duša koju ste poznavali u prethodnom životu. U oba slučaja možete pronaći vrijedne informacije ako odvojite trenutak da se predstavite i zatražite pomoć. Na primjer, recite nešto poput: zdravo, moje ime je Xavier i tražim informacije o fobijama koje sam imao u prošlim životima. Otvorite oči i ponovo se orijentirajte u svojoj okolini. Nakon što završite sa kaša zapisima, ili budete spremni za kraj meditacije, polako otvorite oči. Obratite pažnju na detalje u prostoriji u kojoj se nalazite, kao i na zvukove, mirise, osjećaj okruženja. Polako ponovo sjedite. Također možete ustati ili sjesti neko vrijeme, šta god želite. Nakon što završite s meditacijom, razmislite o onome šta ste doživjeli. Izvadite olovku i papir i zapišite svega čega se sjećate iz svog iskustva. Koje ste slike vidjeli? Jeste li osjetili, namirisali, okusili ili čuli nešto? Pročitajte svoje bilješke kako biste pronašli korisne detalje iz svoje meditacije i sačuvajte bilješke kako biste i kasnije mogli pregledati. Imajte na umu da neke informacije koje primate tokom sesije možda nemaju smisla ili izgledaju besmisleno. Dok nastavljate pristup akaša zapisima, možda ćete vidjeti da značenje ovih slika postaju sve jasnija. Ponavljajte ovo redovno kako biste saznali više. Zakažite vrijeme jednom nedeljno ili više da pogledate ovu meditaciju i pristupite akaša zapisima. Možete postaviti isto pitanje ili smisliti novo svaki put kada budete zadovoljni onim što ste dobili od posljednje sesije. Na primjer, ako ste sigurni da ste naučili sve o svojim prošlim zanimanjima, možete krenuti dalje i postaviti pitanje o vašim prošlim vezama. Ako niste dobili pristup zapisima akaše, pokušajte ponovo kasnije. Kao i za sve, potrebna je praksa i predanost. Upozorenje: samo pročitajte vlastite akaša zapise. Nikada ne čitajte tuđe akaša zapise ako nemate njihovo izričito dopuštenje za to. Nadam se da vam je bilo od pomoći i želim vam puno sreće u pristupima akaša zapisa. I ne zaboravite da vježba stvara majstora. Puno vam hvala na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!